Kurang kan pizza ya? Berarti mangkut. Ja sam i organizator ovog skupa, skupljanja knjiga i razmjena. Što na vi, gospodine Marušić, možete reći o svemu ovome? Da li ste očekivali ovako nešto? Pa evo, ja sam u istini zadovoljan današnjom akcijom. Ima već par godina, ona se odvija ispred škole u Klancu, ali ove godine posebno velika. Znači, ove godine sam prezadovoljan. Očito se osjeti da je financijska situacija kod roditelja nije baš dobra. I jednostavno, ljudi su skontali da što bi nešto plaćali po višoj nekoj cijeni kad mogu ipak malo proći jeftinije i povoljnije. Kao što vidite, mi smo prije stavili, ovdje postavili stolove za sve razrede, ali ovdje se jednostavno događa ta spontana razmjena gdje nema, jednostavno su ljudi pobacali knjige po podu i tako događa se spontana razmjena knjiga. Mislim, akcija je upalila, mnogi roditelji su zadovoljni, kažu su mogli pronaći sve knjige koje su im bile potrebne za ovu školsku godinu. Napravio sam akciju 12.9. samo da mogu učenici saznati koje je baš sve knjige im potrebne, koje su bile potrebne za nastavu. Ako se dogodi, ako se osjeti da bi mogli napraviti još jednu subotu, možda i već sljedeću subotu još jednom ponovim ovu akciju, ako vidimo da nisu svi pronašli knjigu. Sve u svemu, fin dan, ugodan dan. Što kažete da se napravi jedan antikvarijat za knjige i gdje bi mogli učenici donijeti te svoje knjige preprodati? To bi bilo sigurno dobro. Bilo bi dobro da pronađemo negdje prostora kod gradske knjižnice, pa jednu malu prostoriju gdje bi se odlagale knjige i gdje bi se moglo, oni kojima je potrebno, gdje bi se moglo prodavati, udavati ili već. Evo, to bi bilo dobro rješenje za grad. Dečki, koji ste razred? Ja ste uspjeli šta knjiga riješiti, pronaći za sebe? Da, pronaći ćemo malo za sebe i malo. Da. Malo ili malo više? Malo. Hoće li biti za sandviča idući tijan? Koliko se zadovoljan s ovim danas, trebalo bi ovo ponoviti, čini mi se i iduću već subot. Da. Prodao sam ih koliko sam ih kupio. Da, bolje da je sljedeći tijan bude ovako.